Dobroveče još jednom. Lijepo vas pozdravljam u ime Centra za mirovne studije i MIRTE, ustanove za mirovno obrazovanje, koje zajednički vode program mirovnih studija, na koji vas je evo ovdje večeras ugostio zajedno sa klubom studenata Fakulteta političkih znanosti. Kao program bavimo se neformalnim obrazovanjem građana koji je usmjereno izgradnju mira i često potičemo različite teorijske i praktične rasprave na teme koje se tiču budućnosti izgradnje mira u konfliktnim područjima, pa je tako od našega interesa večeras, ali naravno i svakodnevno u našem radu, tema posljedica vojnih intervencija na Bliskom istoku, partikularno u Siriji, i prilike za izgradnju mira u zemlji koja je u ratu već više od 5 godina. Prvo ćemo ovako. Mi ćemo večeras govoriti o temi posljedica intervencije, vojne intervencije u Siriji i prilika za izgradnju mira u zemlji u kojoj rat traje već više od 5 godina. Kao mirovnoj organizaciji i mirovnim aktivistima, naravno u središtu naše pozornosti svaki dan su gubici ljudskih života. Vidimo da svakodnevno sve više i više ljudi gubi život, imamo sve više civilnih žrtava rata i sve više ratnih zločina koja ne nailaze na adekvatno procesuiranje. Osim toga, u Siriji sada već više od 11 milijuna ljudi izbjeglo, odnosno prognano iz svojih domova. Otprilike polovica je raseljena na području Sirije, dok je većina njih u ovoj drugoj polovici danas smještena u Turskoj, Jordanu i Libanonu, uglavnom u vrlo lošim uvjetima, i tak manji broj njih je uspio doći na tlo Europske unije. Mi zapravo svakodnevno svjedočimo različitim viralnim snimkama i medijskim izvještajima o Siriji, međutim, potrebno je puno više da bi se razumjelo zašto danas rat tamo ne jenjava, koji su uzroci rata u Siriji, koji su uopće uzroci destabilizacije Bliskog istoka, koji traju unazad nekoliko desetljeća, poglavito u 90. i početku 2000. A jednako tako, sam rat u Siriji vežemo za intervenciju, vojnu intervenciju, odnosno američku okupaciju koja se dogodila 2003. godine, i danas želimo poplaćati i paralelno raspravi upravo sa tom intervencijom, odnosno zbivanjima koje su kasnije uzrokovali građanski rat u Iraku. Ono što je zapravo ovdje važno je da rat u Siriji nije samo rat, on je i terorizam, on je sukob različitih grupacija, on je sukob većinske sunitske grupe i manjinske alevitske grupe. Osim toga, radi se o sukobu više od 1000 naoružanih grupacija kojima je jako teško ući u trag, razumjeti ih i na neki način uopće shvatiti koliko dubok taj ratni sukob, odnosno terorizam, koliko je proširen terorizam na području Sirije. Ono što je isto tako važno za spomenuti je da se u ratu u Siriji, odnosno u terorističkim aktima, koristi i kemijsko oružje, što predstavlja posebnu opasnost. Danas je važno govoriti s jedne strane o unutarnjim uzrocima za rat u Siriji, a s druge strane i o geopolitičkim interesima, odnosno različitim političkim potezima koje povlače zemlje poput Rusije ili Amerike, koje su zapravo i intervenirale u Siriju, koje su na neki način i u pregovorima sa sirijskom vladom dovele do trenutnog primjerja. Ono što nas ovdje zanima, da li to može služiti kao model za rešetka rata i hoće li se uopće pregovori proširiti na sve strane u sukobu. Primarno ovdje želimo razgovarati o prilikama za izgradnju mira u postkonfliktnoj i postratnoj Siriji, shvaćajući, odnosno razumijevajući da kraj ovom ratu nije tako blizu. Danas će s nama ovdje razgovarati o tome, prije svega Hrvoje Ivančić, novinar koji je proveo neko vrijeme u Siriji, nedavno se vratio, napisao nekoliko reportaža i moći će nam svjedočiti zapravo o svom iskustvu, razgovarajući sa nizom različitih političkih i društvenih aktera za vrijeme svoje boljka tamo. Osim toga, s nama će putem video snimke biti i sirijska aktivistkinja iz Latakije, čije ime danas ovdje nećemo reći, čije lice nećemo pokazati. Ona je svakodnevno aktivna, angažirana i radi zajedno sa svojim kolegama, aktivistima, mirovnim aktivistima i suradnicima na
mogućim budućim potezima za izgradnju mira nakon što rat jednom završi u Siriji ili nekim njezinim područjima. S nama je danas trebao biti Nada Vlahiš, aktivist koji je angažiran kao prevoditelj u izbjegličkom tranzitu kampu, čovjek koji je od početka angažiran na podršci izbjeglicama u izbjegličkoj krizi u Hrvatskoj, koji je većinu svog života proveo u Siriji, međutim danas ne može, nije mogao biti s nama zbog obaveza koje proizlaze iz njegovog angažmana u kampu. I na kraju govorit će i Goran Božičević, mirovni aktivist iz Hrvatske, koji je 90. godina vodio tzv. Volonterski projekt Pakrac, koji ima niz različitih iskustava u izgradnji mira u Hrvatskoj i u zemljama u regiji i govorit će nam zapravo o etici intervencije treće strane u postratnim zemljama u smislu prilika za izgradnju mira. Ovo ćemo raspravo moderirati Gordan Bosanac i ja. Ja sam Emina Bužikić, mi smo ovaj aktivisti Centra za mirovne studije i na mirovnim studijima zajednički radimo na kolegijima vezanim za izgradnju mira, ljudsku sigurnost i suočavanje s prošlošću. Naša će rasprava početi zapravo sa vrlo konkretnim pitanjima Hrvoju. Htjeli bismo da nam pokušaš na početku ovako jednom kroki potezu reći koji su uzroci rata u Siriji, na koji način danas možemo bolje razumjeti ovaj rat, odnosno ovo sukobe. Odgovor na ovo pitanje bi mogao trajati stvarno jako dugo, bio bi opširan, ali recimo samo da postoji više uzroka i da je sukob u Siriji vrlo kompleksan, za što ne trebamo biti nešto posebno nadareni da to shvatimo. Sama si spomenula 1000 naoružanih skupina, što nam je dovoljno da se uvjerimo u kompleksnost tog sukoba. Međutim, sukob, odnosno početak sukoba svakako ima svoje unutarnje, a i vanjske, odnosno geopolitičke razloge. Unutarnji razlozi svakako leže i u sektaškom sukobu koji već desetljećima tinja unutar Sirije, o čemu ćemo nešto reći, ali ima i u geopolitičkim razlozima, a najviše u energetskim tokovima koji prolaze eto slučajno preko sirijskog teritorija. Pričamo načelno o plinovodima, odnosno o plinovodu koji bi trebao ići od Katara preko Sirije do Turske, koji se treba spojiti na Nabucco plinovod koji je još uvijek u izgradnji u Turskoj. Međutim, Sirija je 2011. odbila taj prijedlog i prihvatila je takozvani islamski plinovod koji ide od Irana preko Iraka i Sirije do Mediterana, znači tim iranskim, ovim šiitskim polumjesecom takozvanim. Znači tu su ti geopolitički razlozi. Ali što se tiče sektaškog sukoba unutar Sirije, mi moramo znati da je Sirija jedna vrlo kompleksna i heterogena zemlja u kojoj 80% čine suniti, 10% su alaviti, 10% su kršćani i imamo još manjina poput druza, šita i tako dalje. Načelno, ekstremisti iz sunitske većine, najviše pod krovnom kapom nekakvom muslimanskog bratstva, su od Asadovog, znači pričamo o starijem Asadu, od preuzimanja vlasti 70. godine, pokušali prikazati sirijsku vlast kao alavitsku vlast, kao manjinsku vlast nad sirijskim narodom i pokušavali su je na neki način sotonizirati, jer činjenica je da je većina religioznih sunita alavite smatraju nevjernicima. Znači puno nižima od kršćana, jer kršćani jesu po tom vjerovanju tradicionalno narod knjige koji se treba uvažavati. Međutim, alaviti su nešto sasvim deseto i oni su jedna religijska skupina koja se u potpunosti razlikuje od kršćanstva i od islama. Oni, jako malo se zna o njihovom vjerovanju, oni vuku korijene stare mezopotamijske tradicije i prihvatili su islam, odnosno proroka Muhameda, iz čisto praktičnih razloga da ne budu proganjani. Znači, tijekom francuske okupacije posle Prvog svjetskog rata, alaviti iz jednog
nepristupačnog planinskog područja Latakije počinju ulaziti u vojne formacije. Francuzi ih iskorištavaju za pozicije u vojsci, što se njima ukazalo kao iznimna prilika da se uspnu u društvenoj ljestvici. A to se tako i nastavilo i poslije osamostaljenja, poslije Drugog svjetskog rata. I tako su kroz nekoliko desetljeća Alaviti uspjeli ući u vrlo bitne pozicije u vojsci, ući u velike gradove. Recimo, grad Latakija nekada je bio većinski sunitski grad, danas je to većinski alavitski grad. Znači, možemo reći da je to jedna manjina koja se spustila iz nepristupačnih brdskih predjela među gradove i nekako zauzela vlast, što su suniti, odnosno muslimansko bratstvo koje je unutar Sirije bilo vrlo militantno, pokušalo iskoristiti kao, prikazati kao vlast jedne manjine nevjerničke nad sunitskom većinom. Znači, taj sukob je jako, jako, jako dugo tinjao. Međutim, treba spomenuti da Alaviti, naravno, ne vladaju sami. Tu postoji dugogodišnji pakt alavitske manjine sa sunitskom buržoazijom plus velikom potporom kršćana, odnosno kršćanske manjine i raznih kršćanskih denominacija. Zašto je bitno govoriti o tim religijskim skupinama u Siriji, koje bismo u stvari točnije mogli nazvati etno-religijskim skupinama, jer Sirija je nasljeđe Otomanskog carstva, kao što je nasljeđe Otomanskog carstva jedna Bosna, gdje možemo primijetiti etno-religijske sličnosti, to jest etno-religijske podjele, muslimani, kršćani, katolici, pravoslavci. Tako je u Siriji, gdje su se u takozvane milete dijelile zajednice i svaka vjerska zajednica imala je svojevrsno pravo samouprave i kroz 500 godina osmanske vlasti oni su izrasli iz jedne religijske zajednice u etno-religijsku zajednicu, s tim da stranka koja je trenutno na vlasti, stranka BAS, mogu reći da je za razliku od pan-arabizma koji je vodio pobunu protiv osmanskog carstva, koji je bio isključivo sunitski pan-arabizam, stranka BAS je na neki način pokušala objediniti Arape svih u ideji, naravno, to nije funkcioniralo u stvarnosti, ali ujediniti Arape svih religijskih skupina. Dok je sunitski pan-arabizam Arape drugih vjeroispovijesti smatrao nekako nesavršenim Arapima, nazovimo. Tako da taj međuetnički sukob je tinjao non-stop. Mi znamo da 82. se dogodio veliki bunt, pokušaj militantnog krila muslimanskog bratstva da svrgne vlast u Siriji. To je riješeno na jedan vrlo brutalni način, da su pobunjenike, Asadova vojska je pobunjenike okružila u gradu Hami i u brutalnom bombardiranju i granatiranju ubila preko 20.000 ljudi, od kojih naravno nisu svi bili ekstremni muslimani ili teroristi. Bunt te 82. godine trebao se proširiti na ostale gradove, međutim nije. Mi možemo sad samo gledati ovo kao jedan nastavak te priče. Što se tiče prosvjeda u Siriji protiv vlasti 2011. godine, u trećem mjesecu je počeo, znači sad je u stvari točno 5 godina, prosvjed je svakako legitiman. Ne iz pozicije sektaške sad, ili sunitske ili šitske, nego iz pozicije jednog slobodomnog čovjeka koji bi volio živjeti u društvu gdje može reći ono što misli, a da mu sutra da ne pokucaju na vrata i ne pokušaju ga možda odvesti u nepoznatom smjeru iz kojeg se najvjerojatnije neće vratiti. Prosvjed protiv vlasti i zahtjev za demokratizacijom je legitiman. Međutim, svjedoci smo da je sirijska revolucija ubrzo potkopana od stranih regionalnih sila. Svjesni smo dugogodišnjeg regionalnog tihog, odnosno malog hladnog rata između Saudijske Arabije i Irana, zbog energetskih tokova i moći na tržištu, što smo pričali u početku. Tako da Sirija je postala još jedan poligon u toj borbi, gdje je jako puno oružja na samom početku. Opozicija, odnosno prosvjednici, su se na samom početku počeli naoružavati i jako puno oružja je stiglo preko Saudijske Arabije. Neće biti na odmet da spomenemo 70 kargo aviona krcatih oružjem koji su iz Hrvatske poletjeli
u smjeru Jordana u režiji Saudijske Arabije i SAD-a, znači oružje koje je ostalo iz našeg rata i neko naše novije oružje, ali uglavnom jugoslavensko oružje. 70 kargo aviona, ne znam koliko, 3000 tona mislim da je to bilo, koje je završilo u rukama pobunjenika. Da je sustav trebalo mijenjati svakako za vrijeme Hafeza al-Asada koji je umro 2000. godine, naslijedio ga njegov sin, koji je tada imao 34 godine, Bašar. Iako predsjednik je po ustavu trebao imati 40, pa su preko noći ustav promijenili da može imati 34. Sustav je definitivno bio brutalniji za vrijeme Hafeza al-Asada, gdje čak 80. godine čak 15 tajnih službi operiralo jedna neovisna od drugoj. A odgovarali su jednom vrhu. Znači, možete zamisliti koliko je, kakav je to bio sustav kad ste morali paziti šta ćete pričati. Jednostavno, i sada u Siriji, kako počinjete razgovor o politici vani, u kafiću negdje ispred džamije, na primjer, gdje ljudi prolaze, gdje je frekventno, nema tog čovjeka koji će se usuditi, govoriti, pa čak i o banalnim stvarima. Ja sam jednom čovjeku postavio pitanje, puštao li na radiju ovaj borbene pjesme, pošto su puštili ovaj Čavoglav ili tako nešto kod nas. Čovjek je ono skretao s teme, jednostavno nije htio odgovoriti to da ga ne bi netko čuo, kao uvijek neko sluša. Mislim, oni, meni htio reći da slušaju oni sa druge strane, koji su samo 2 km udaljeni gdje se vode borbe, ali mislim, čitajući između redaka znao sam na koga mislim. Mislim, prvi put sam u Siriji bio 2007. Bio sam puno mlađi i puno manje sam toga znao, nisam se toliko povodio za politikom, tada bilo mi je bično samo da putujem. Ali drugog dana boravka u Siriji, u gradu Alepu, ono hladan tuš, jutro 6 sati, javno vješanje na glavnom trgu. Znači, imali su 19 godina, petorica su bili, sigurno su počinili zločin. Ubojstva su bila u pitanju, ali eto, javno vješanje se dogodilo 6 sati ujutro, ljudi su došli, pogledali, još su poslije fotografije dijelili prolaznicima koje je htio dobiti. Znači, to je takav sustav bio. On je sigurno omekšao za vrijeme Bašara al-Asada i vjerujem da je on, da se on trudio ovaj omekšati taj, između ostalog uveo je internet i čak je dopustio neku slobodu medija, ali na kraju krajeva i naslijedio je određene strukture od svog oca koje nije bilo lako mijenjati, a već smo rekli da je to totalna isprepletenost službi gdje je jednostavno vrlo teško znati kome odgovara i ko je za što odgovoran, ko je odgovoran za kakva djela koja su se događala. Tako mislim da je velika greška režima bila ta reakcija 2011. gdje su pokušali riješiti te prosvjede na isti način kao što su ih riješili 82. Da, htjela sam te zamoliti da malo bolje još razumijemo situaciju u Siriji. Da nam pokušaš možda ocrtati kako, koji su ključne strane u sukobu. Da uopće zapravo shvatimo koji su odnosi moći. Kako su se te strane u sukobu promijenile u odnosu na rusku intervenciju i druge intervencije koje su se dogodile zadnjih mjeseci? Ovo je dosta teško jer, jel se čujemo sad preko mikrofona? Mislim, ovo je dosta teško jer je toliko raznih militantnih skupina da je nemoguće pratiti tu ko s kim i kad koalira. Uglavnom, ako bismo grubo htjeli opisati strane u sukobu, imamo jednu stranu koja pristaje uz trenutni režim i drugu koja je protiv njega, logično. S tim da u ovim stranama koje su protiv režima su toliko razgranate, tako da ovdje imamo jednu islamsku državu protiv koje su navodno na terenu svi, ali mi znamo da se lokalne koalicije i sa islamskom državom događaju na terenu. Onda imamo, mislim, ja sam tu pokušao nešto skicirati, ali mislim, to je u potpuni kaos, ne znam da ću se i sam snaći ovdje. Mislim, imamo jedan front al-Nusru koji je u stvari ogranak al-Kaide, koji se sad najednom pokušava svrstati u umjerenu opoziciju, što jednostavno ne mogu shvatiti, pa zar nismo slušali 10 godina u medijima da su al-Kaide najveći teroristi na svijetu. Ne? Mislim, kako sad oni mogu postati na jednom saveznici, a propagiraju jedan sustav iz 7. stoljeća, ovaj šerijatski zakon. Mislim, ja to ne mogu shvatiti ideološki.
Međutim, postoji činjenica da svi ti ljudi koji jesu pod oružjem, da ih se nekako mora eventualno pacificirati i uključiti u proces pomirenja. To je jedna činjenica koja stoji. Ja se s tim slažem, apsolutno. Znači imamo recimo jednu skupinu koja operira na rubu Damaska, to je recimo kao nešto kao Povlaka, Zaprešić, Velika Gorica, Džajš al-Islam, odnosno vojska Islama, koja broji oko 20.000 boraca. Oni zauzimaju ruralni dio Damaska, Gutu i Dumu. I to uglavnom oni njegov ideološki jedan politički islam umjereni, ali oni većinom jesu Sirici. Iako oružje do njih, isto kao i do Al-Nusre, dolazi, kao što smo rekli, posredstvom Saudijske Arabije i Turske, koja je glavni koridor bila za ulazak i militanata i oružja, ali i za kupnju nafte iz okupiranih područja, odnosno iz Rake, koju je zauzeo Islam. Što se tiče režima, većinu bitki koje je režim dobio, nije dobio regularno vojskom, već paravojskama koje koristi. Pričali smo o tome da 80% su suniti i tako dalje u Siriji. Tako da je logično da većinu vojnika u sirijskoj vojsci čine isto tako suniti. Iako alaviti jesu u tom zapovjednom lancu najviše, ali suniti čine te vojnike. Tako da na početku tog sukoba mnoge brigade su zadržane u vojarnama kako ne bi došlo do prebjega, do dezerterstva. Upravo zbog tog sektaškog sukoba koji je tinjao. Osnovane su 2013. godine National Defense Forces, to su dobrovoljci većinom iz manjinskih skupina koji su organizirali se u svojim naseljima, koji najbolje poznaju teren na kojem djeluju. Puno se u njih uzdaje režim. Hezbollah koji je ušao u rat, šiitska milicija, jedna od jačih vojnih formacija na Bliskom istoku, jedna od rijetkih valjda koja može parirati izraelskoj vojsci. Mislim da je to bio prva točka koja je spasila sirijski režim, ulazak Hezbollaha, i druga je ulazak Rusije prošle godine na strani režima. Mislim, teško mi je iz ove pozicije reći sada koji su bili ciljevi točno, ali cilj Rusije definitivno je bio opstanak Asada, odnosno održanje njega nekako da pliva. A vrlo znakovito je i ova najava ruskog povlačenja danas, da čime su oni dokazali Asad da, ali samo za sad. Znači, ne žele mu dati toliko jaku podršku da se može osiliti i jednostavno pomrsiti pregovaračke pozicije ovim drugim stranama. Iskreno mislim da to nije loše. Činjenica je, koliko god mi voljeli ili ne voljeli Putina, neću reći Rusiju, jer Rusiju naravno zbog velike kulture moramo voljeti, ali Putina ne moramo. Ja ću svoj stav zadržati za sebe. Ali posle ulaska Rusije da su se stvari počele na terenu mijenjati. To je činjenica, to ne možemo sporiti. Osobno mislim da se ovaj sukob mora riješiti za pregovaračkim stolom. Ali ne možemo onda postavljati nekakve aksiome kao da sad ne može ići, ili mi želimo šerijatski zakon ili tako dalje. Mislim da treba se kloniti ekstrema. Mislim da je sada već jasno da se traži političko rješenje i da vojno rješenje neće donijeti nikakve rezultate. Ono što je zapravo sada pitanje je da li ovo primirje koje je potpisano prije nepuna 3 tjedna, da li ono stvarno ima neke modele za završetka rata? I uopće kako vam obični ljudi dišu oko toga? I samo jedna dodatna informacija, rusko povlačenje se dogodilo baš netom prije samih izbora, to je stvarno znakovito. Kako obični ljudi dišu i oko izbora? Hoće li se nešto promijeniti? Vrlo je teško na terenu kada uđete na vladinu stranu očekivati da će vam ljudi upravo zbog stvari koje sam vam rekao ranije, da je neki strah koji se uvijek nalazi, jer izvanredno stanje, ratno je stanje, svašta se može dogoditi, čovjek može nestati. Mislim, Damask je bio pun noćnih nestanaka,
militanti su otimali ljude, ko zna kojih je sve otimao. Teško je izvući iskreno mišljenje ljudi. Međutim, za tako nešto morate ići na drugu stranu, nazovimo to uvjetno. Ja od 2013. obilazim izbjegličke kampove oko Sirije, tako da sam više puta bio u Libanonu, u Zatari kampu, koji je najveći kamp poslije sirijskog sukoba na sjeveru Jordana, gdje je 200.000 ljudi u jednom trenutku bilo. Kada uđete u te kampove, onda ćete dobiti informaciju od svih tih ljudi, jednostavno da su pobjegli pred Asadovom vojskom. Kad sam bio 2013. u kampu Zatari, na svakom drugom šatoru mogli ste vidjeti zastavu slobodne sirijske vojske, revolucionarne povike i čak i neke ratnike koji su se vratili sa ratišta. Jedan čovjek mi je ispričao u kampu Minija u Libanonu, to je mali kamp od nekih stotinjak šatora na privatnom zemljištu kojeg moraju plaćati $100. Ali Sirici su vrlo snalažljivi pa uvijek rade ili na crno i uvijek nekako uspiju preživjeti, to mi je nevjerojatno kakav narod, stvarno, vrlo, vrlo snalažljiv i uspijevaju to. Onda mi je govorio kako su u njegovom selu, pored Hame, Ašrani, čini mi se da se zove, kako su počeli prosvjedi i kako su se militanti počeli, kako su se prosvjednici, kako su se među prosvjednicima ubrzo našli naoružani ljudi i kako je režim brutalno nastupao prema prosvjednicima, bili su zadržavani u zatvoru, nisu ih puštali, neki se nisu uopće vratili, da je zbog toga on morao pobjeći iz svog sela. Međutim, opisuje da su mladići u tom selu osnovali svoju oslobodilačku vojsku, to je jedna od onih 1000 paravojnih skupina, jer tamo kada u jednom klanu, odnosno u jednom selu, ljudi prime oružje, daju se ime, smisle nekakve embleme i oni se nazovu vojskom, a imaju 50 ljudi. Oni su osnovali jednu takvu brigadu, ali ubrzo su došli vojnici Islamske države koji su ih vrbovali za svoje akcije, bili su puno bolje opremljeni, imali su puno bolje, sofisticiranije oružje i uspjeli su puno njih vrbovati na svoju stranu. Dakle, puno takvih stvari se događalo, valjda zbog toga imamo sada manjak takozvane umjerene oporbe, odnosno slobodne sirijske vojske koje je vrlo teško naći na karti danas, čini mi se. Da. Hvala ti, Hrvoje. Napisao si nekoliko tekstova zadnjih tjedana koji se mogu čitati na Halteru, na tvojem blogu. Globusu, tako da za više informacija možete tamo potražiti neke detalje, ali nastavit ćemo razgovarati s tobom poslije. Htjela bih da možda sada pogledamo ovaj video snimak koji smo napravili sa kolegicom iz Latakije, koja će govoriti o prijetnjama u današnjoj Siriji, prilikama za mir i